Ovako interesantno, meni bar, baš sam spremio jako dobro propoved za to. Jedno sam susreo časnu biserku, rekao sam, meni više zanima što je ta časna, bi rekla o današnjem evanđelju, a je sigurno vas više zanima, meni ste 100 puta čuli, što časna rekla o današnjem evanđelju. Pa se mi zavoli da propovede danas umjesto mene, tako da bude svima malo interesantnije. Pa evo, što bi jedna časna tome rekla? Svi samo viđamo te pingvine po cesti, a ne znam što govore, što im je u srcu, nekak su pretajanstvene, ništa sam njima ne znam. Ali ova vodi pričat pa ćemo čuti što vam ima za reći. Ja ne znam jer to Josip mene testira, jer ja sam jednom rekla da mi čas ne kaže da mogu pola sata pričati bez pripreme. A onda on mene danas prije susreta, jer ovo je iznenađenje za mene kao i za vas, da me vidite sad ovdje. Ja nisam to očekivala, niti sam se pripremila, niti da nema šalabatera nikakvih. Dobro, neka Duh Sveti nas vodi da i vas da čujete i mene da govorim ono što nam treba ovog trenutka. Ja vjerujem da ste svi danas bili na misiju, tako? Jeste. I sad da ja pitam šta je bilo za evanđelje, to nema smisla, jer Marko vam je već rekao šta je bilo evanđelje. Ali ja sam to stvarno jedanput napravila i to znate koje godine, 1997. godine, bila sam u jednoj kući gdje nas je bilo 25. U kući je bilo 200 ljudi, ali nas je bilo 25 koje smo služile, što sestara, što kandidatica. I jedno smo jutro, nas je 20 išlo na prvu misu, a oni pet što spremaju doručak, oni su išli na drugu misu, odmah iza te. I sad misu koje smo došli s prve mise, pričam ja za stolom i kažem, ko danas u evanđelju? A jedna kaže, šta to bi bilo danas u evanđelju? Preko srci bilo, ne misli, prije 5 minuta. Kaže, ne znam. Preko pitaj ovo do sebe, ona će ti kazati. Pita ona nju, ne zna ni ona. Pitam ja druge, ko zna što je bilo za evanđelje? Ispalo je da nas 21 ne zna što je bilo u evanđelju. Meni je to bio šok. Ja sam stvarno to nisam očekivala. I onda smo se mi dogovorile, ajmo šutiti, nećemo ništa kazati kad se vrati onih pet. Sa druge misle, one su isto slušale evanđelje, isto evanđelje. Pitat ćemo njih da vidimo da li je koja od njih slušala što je bilo evanđelje. Nijedna ni od njih nije znala. Dakle, 25 ljudi, 24 osobe to jutro nisu čule što je bilo za evanđelje. Ne, vi sad znate što je bilo za evanđelje, ali što je bilo za prvo čitanje? Jona, dobri ste. Danas smo, svi se već pomalo popravljamo i učimo malo slušati gospodina, slušati Božju riječ. I uvijek je prvo čitanje povezano sa evanđeljem. Ima neka dodirna točka između njih, neka tema o kojem govori evanđelje. No sad kad bi ja pitala tebe da li ti znaš koja je tebi tema danas bila na misiji od čitanja, šta je tebi Bog progovorio, onda bi sigurno koliko je nas, toliko bi bilo tema. Marko je već jedno naglasio, to poziv koja je jako očito prisutna u evanđelju. No međutim, ja sam drugu jednu temu uočila. Ja sam uočila kako počinje to evanđelje. Pa mi je odmah jedna riječ zapala za uho, a to je ispunilo se vrijeme. Ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje. I meni je tema bila danas vrijeme. Vrijeme, što to znači da ja živim u vremenu i da se ispunilo vrijeme i da je u punini vremena došao Isus i sve učinio novim. Važno je čuti svaku riječ, jer nekad će ti gospodin progovoriti baš po jednoj riječi koju smo čuli iz evanđelja. Jedan put je jedan ujak u Bosni, fratar, propovijedao o onom evanđelju gdje se govori ako imaš dvije haljine, podaj nekome ko nema,
ako imaš tri hrane isto tako i tako dalje. I onda kad je izašao van pred crkvu posle mise, pita ga jedan čovjek, e, ujače, koliko ti imaš košulja? Kaže on, pa 5-6. E, pa jeste, danas si govorio da ako neko ima više, da treba da drugome. Ja nemam, hoćeš mi dati onda. A uja se snaša po njemu, kaže, a jesi ti dobro slušao početak evanđelja? Na početku piše, reče Isus, u ono vrijeme. A to si propustio, u ono vrijeme. To nije sad, to ne vrijedi sad, to je bilo ono vrijeme. Dakle, to dobro, to je šalo, oni su izveli šalo na to, ali hoću reći da nam je svaka riječ važna. Meni je ova riječ vrijeme, ispunilo se vrijeme. I za što se ispunilo vrijeme? Što to znači da se ispunilo vrijeme? U jednom trenutku je vrijeme svakom čovjeku da mu Bog dolazi, u svakom trenutku mu Bog dolazi na nov način. Tako je Petru i Andriji i Jakovu došao i pozvao ih je. I da oni nisu odmah tada se odlučili i ostavili sve i pošli za njim, možda se Isus ne bi više vratio da ih pozove. Možda se ne bi vratio. Zato je važno to vrijeme, taj trenutak poziva, taj trenutak kad te Bog poziva. No u današnjoj evanđelju na što nas poziva konkretno? Što kaže? Ispunio se vrijeme, približilo se Kraljstvo Božje. Obratite se i vjerujte evanđelju. Dakle, poziva nas na obraćanje. E, obraćanje, to baš ne volimo čuti. Ili kad čujemo, onda mislimo, a to je za neke druge, neke tamo koji su teški grešnici, koji nisu još poznali Isusa. Ili pak mislimo, ima vremena, ja ću se već obratiti kad dođe onaj zadnji trenutak, kad ostane malo, još ima vremena, još sam mlad, tako mnogi mladi ljudi misle. Međutim, to je vrlo lakomisleno, to je vrlo površno razmišljanje. Mi nikada ne znamo kad će Gospodin doći da nas pozove, prema tome nemamo, ne možemo se na to vaditi. Imam ja još vremena, neka to je za druge, to nije za mene i tako dalje. Nemamo vremena, onom trenutku kad nas Bog na nešto poziva, onda se trebamo odlučiti. No najteže je ipak sa onim osobama koji misle, a mene obraćanje uopće ne treba, ja sam previše dobra. To ja već sam se obratila od svega, to mi više ne treba, ja sam skroz dobro, to drugima treba. I onda će, dragi Bog, imati s nama malo muke, jer će on prvo nama morati pokazati da vidimo sebe u istini. Da vidimo sebe tko smo, što smo. Kad govorimo o obraćanju, onda prvo moramo vidjeti da li smo mi napravili temeljno opredjeljenje ili temeljno obraćanje koje se mora dogoditi nam u životu, inače mi smo pravi vjernici. Zašto mi danas imamo toliko kršćana katolika koji se deklariraju katolici, a ne žive svoju vjeru? Zašto? Zato što nisu prihvatili svjesno sabe s Bogom, nisu prihvatili svoje krštenje. A što smo na krštenju zapravo dogodili? Na krštenju su naši roditelji kumovi u ime nas odrekli grijeha Sotone i njegovog sjaja i izrazili svoju čvrstu vjeru u Boga i u crkvu i u Duha Svetoga i Isusa Krista i sve. Ali mi to nikada ne napravimo. Ako to nikad ne napravimo u životu, onda ćemo stalno hramati, stalno ćemo šepati svoje vjeru. Nikad nećemo biti opredjeljeni vjernici, pravi vjernici. Moramo jedanput to temeljni taj zaokret napraviti, to temeljno opredjeljenje. Onda se obično misli, a to bi se trebalo dogoditi na krizmi kada obnavljamo svoj krstni savez, pa onda smo mi to kao punoljetni, zreli kršćani učinili. A molim vas lijepo, na što krizmenici misle kad je krizma? Ko da oni misle na Duha Svetoga i na temeljno opredjeljenje za Boga i ono s čega se sve odriču kada obnavljaju svoj krstni savez.
Oni misle na darove, kumove, feštu posle i tak dalje. Nema od ovoga ništa skoro. Vrlo rijetko. Ima kod oni koji su osvješćeni. Gdje su roditelji već imaju iskustvo živog Boga, onda oni će poučiti djecu. Onda će djeca drugačije razmišljati. Ili djevi, ili učitelji, svećeni, svjestan tko je i što je i da je Boži. I on onda to tako i djecu poučava i predaje, onda će možda Petar u njih shvatiti ne. Tako da, to se ne događa redovito na krizmi. I onda cijeli život mi tako šepamo. Ako se to prvotno opredjeljenje ne dogodi, onda nam kasnija mala ona popravljanja i obraćanja neće puno pomoći. To bi vam bilo isto kao da ja sada želim ići u Zagreb. Ali ja ću krenuti po vama. U suprotnom smjeru. I žurim se, vozim brzo, žurim se, nikud ne skrećem, nigde ne stajem. Hoću stići. Hoću stići na cilj koji želim. Neću, morala bi cijelu kuguze masku ući. Neću stići. Zašto? Zato što sam usmjerena krivo. To opredjeljenje prvotno, to je kao okretanje u pravom smjeru. Okretanje u pravom smjeru. Ako smo usmjereni pravo, onda imamo šanse da stignemo na cilj. Čak i onda, ako malo zastanemo, ako malo skrenemo, ako malo odemo u krivom smjeru pa se vratimo, ako malo zastanemo, svejedno imamo šanse. Zato što smo pravo usmjereni. To bi bilo kao da se ja usmjerim prema Zagrebu, pa malo i se ne da, pa malo odmaram, pa malo skrenem desno, pa se vratim, pa lijevo, pa se vratim. E to su oni naši mali padovi, znate. Dakle, vjerni, kad se napravi temeljno opredjeljenje za Boga, kad se radikalno odrekne grijeha i ne želi s grijehom se pogađati, ima ništa, ni sa Sotonom. Kada napravi odluku u svom srcu, ne, ja znam kuda ja idem. Ja znam tko je moj Bog, tko je moj gospodin. Ne želim ništa se pogađati sa nikakvim grijehom. Niti od njega očekivati da će grijehom nešto dobiti. E to je temeljno opredjeljenje. Kada to, onda se ti možeš srcem odreći Sotone i njegovog sjaja i svega. I izreći svoju vjeru u živoga Boga. E onda nećeš biti bezgrešna, ni bezgrešna sigurno. Niko to nije i nakon tog opredjeljenja, nakon tog prvotnog obraćanja. Nego što onda slijedi? Onda slijedi obraćanje kao trajni proces. Obraćanje koje nas crkva non stop poziva. Pa svake korizme posebno, svakog adventa, skoro u svakom drugom, trećem evanđelju, Bog nas poziva, obratite se. Ivan Krstitelj počinje tim riječima svoju propovijed, Isus počinje svoj nastup tim riječima. Obratite se. Zašto? Što je onda to potrebno kad smo se jednom opredijelili? Potrebno je zato što je obraćanje također i trajni proces, mentalno ja. Zato što mi ne možemo se odjednom odreći svi svoji loši navika. To će ići polako, postupno i trajaće do kraja našeg života. I zato trebamo taj trajno obraćati se, trajno mijenjati, popravljati se. Jer nitko nije tak dobar da ne mogu biti bolji. Svaki može biti još bolji. Može se popraviti i nabolji. I to je to trajno obraćanje. Sad imamo problem jedan, ovi tradicionalni vjernici koji idu svake nedelje u crkvu, mole se, ali nemaju iskustva živoga Boga, nisu nikad napravili temeljno opredjeljenje za Isusa i odrekli se svakog grijeha i prihvatili Boga kao jednog spasitelja. Oni imaju problem što ovo prvo nisu napravili. Oni se stalno malo popravljaju. Pa svake korizme malo poste, malo mole, malo ovo, malo ono, malo bivaju bolji, pa se opet vrate na staro, pa nikako tako sa
stalno hodaju. No, međutim, kod nas koji mislimo da imamo to prvotno opredjeljenje i to napravili smo ga zaista i sjećamo se toga i ne možemo to zaboraviti, kod nas je pa druga opasnost. Kod nas je druga opasnost što mi mislimo, e, to je sada dosta, sad nam ne treba više ovo trajno obraćanje. Mi smo se jednom opredijeli za Isusa i on je naš spasitelj i sad ćemo mu malo pjevati, malo ćemo se moliti, ićemo u crkvu i tako dalje, ali nikada ne radimo na sebi da bivamo sveti, da bivamo bolji, da dođemo do onog savršenstva koje je Bog za nas zamislio. A to svatko treba nastojati i tu nam treba onda podsvjestiti to da je obraćanje također i proces koji traje do kraja života i da nikad nećemo doći potpuno do kraja da bi rekli, e sad sam dovoljno dobra, sad više ne moram biti bolja. Kad govorimo o obraćanju, nije problem kod gospodina, on bi želio da se mi obratimo, nas na to poziva. I kad se mi molimo za svoje obraćanje, za tuđe obraćanje, uvijek smo volji Božja i sigurno dobivamo. Bog sigurno nam daje, pitanje je kada, ni kako, to je pitanje, to ovisi o mnogim okolnostima i o nada sve o nama i onima koji se trebaju obratiti. Ali Bog će nam to sigurno dati ako na tu nakanu molimo, zato što On je jako zainteresiran da se mi obratimo i On želi prvo spasiti nas i iscijeliti nas u duši, a onda tek u tijelu. Ja sam jedan put molila za jednoga čovjeka koji je dugo molio da ga Bog uzdravi. Dugo je molio, ima neke bolesti i drugi su molili za njega također da ga uzdravi. I ništa se nije događalo, ništa. I to je trajalo godinama. I jednog dana ja sam se molila nakon sama i rekla sam Isuse, pa zašto ga ne uzdraviš kad te toliko moli? Pa vidiš i drugi te mole, a ti se obećao kad bude dvojica, trojica moli da ćeš nas uslišati. Pa nije mi jasno zašto tog čovjeka ne uzdraviš kad on to toliko želi. I toliko te zato moli, pa ne učini nešto za njega. A Isus mi je onda rekao, ne mogu. A ja kažem, kako? Pa zamisli sve mogući Bog, pa kako ne možeš? Pa ja znam da ti sve možeš. Kako ga ne bi mogao uzdraviti? Onda mi je dao spoznati zašto ga ne možemo zraviti. Kad mi je dao spoznati da je taj čovjek lijen. Lijen je. Ima problem sa lijenošću, neće raditi. I onda mi je gospodin dao do znanja, vidiš, ako bi ga ozdravio, on bi morao raditi, a on neće raditi, a ovako bolestan će se spasiti bez da radi. A ako ga ne ozdravim, onda će se spasiti ne radeći, jer nije dužan kad je bolestan, pa ne može raditi. Razumijete? Pa ja kad sam to, ajme, meni rekao koliko to ovisi o nama. Mi bi svi htjeli prvotno ozdraviti, ali gospodin želi prvotno nas spasiti, želi da u duhu ozdravimo, a onda će i tijelo biti bolje sigurno. A i onda imamo puno šanse da ozdravimo i u tijelu, kada ozdravimo u duhu. Zato moramo prvotno raditi na tome. Jedno mi je rekao pater Zvijezdan pokojni, kaže, znaš šta bi se, kad imam seminare na taboru o ozdravljenju, puna je dvorana. Ali kad imamo obraćanje, poluprazno. To govori o našem mentalitetu, o našem razmišljanju. Kako mi razmišljamo? A kad je Isus ozdravlja onog uzetog koga su spustili kroz krov pred njega, oni su očekivali da mu tijelo ozdravi, odmah ne. Sad su ga ispustili. I vjerovali su to. Isus je pohvalio njihovu vjeru. I vidio njihovu vjeru i zato je to i učinio. Ali niko nije očekivao da ćemo prvo reći uzve se sin kao prošli put si grijesi. Ali Isus je prvo to učinio. A onda ga je tek ozdravio i u tijelu. Jako je važno ta tema, da se obratimo, jako je važna ta tema za nas. I nemojmo izbjegavati.
I kad god nas poziva Gospodin u srcu, savjesti, preko ljudi, preko drugih, da moramo nešto promijeniti nabolje, da krenemo u drugom smjeru, da razmišljamo malo da nas Gospode sad pozove, jesmo li spremni, onda nemojmo to odbiti. To je milosni trenutak. To je kad te trenutak poziva, kad te poziva, ajde učini nešto. Učini nešto dok imaš vremena, evo. Ne znamo, hoćemo imati još vremena, sad imamo. Iskoristimo to vrijeme. I nemojmo odbijati taj poziv, jer je taj poziv ključan. Da nije Petar i Andrija, da nisu krenuli Ivan za Isusom tada, možda ne bi više imali šanse. Ali oni su se odlučili odmah. Kad su poznali Isusa, oni su se odmah odlučili. A Isus nam nudi milost za obraćanje, on će nam dati tu milost, samo ako zatražimo. Ali oznamo ovo si, hoću li ja biti bolja, hoću li nešto promijeniti kod sebe. Ja sam tako zahvalna Bogu za duhovne vježbe koje imam godišnje, zahvalna sam Bogu i za ove ignacijske duhovne vježbe, jer tu stalno vidim kako me Bog poziva na obraćenje, kako me poziva, daj još ovo malo vredi, još ovo možeš popraviti, evo vidiš ovdje nije dobro. Ovdje si još ranjiva, ranjena, ovo još treba riješiti. I kako to otkrivam, molim i vjerujem da Bog to čini. I da će mi dati milost, sigurno će dati. Jer on je dobar i zainteresiran za naše obraćanje da budemo bolji. Jer kao kad se obratimo mi, onda možemo tek biti svjedoci drugima. Tek onda možemo izmoliti sve, tek onda možemo moliti za druge. Kada smo se opredijelili za Isusa svim srcem, a s druge strane spremni smo kad god osjetimo poziv da još nešto mijenjamo, da to promijenimo, da dođemo do onog savršenstva koje je Bog za nas zamislio. Do one svetosti koju je za nas zamislio. Ja želim svima vama da razmišljamo o tome i da vidimo na što Bog mene sad ove nedjelje poziva. Vidite, kad je Jona došao u Ninivu, nije on baš rado išao u Ninivu. Znate kako je to bilo, čitali smo knjigu Joni. A onda, kad ga drugi put Bog pozvao, ponovno poslao, onda je otišao. I propovjedao ono što mu je Bog rekao da kaže. A Bog mu nije baš rekao lijepu stvar da će reći tamo ljudima, o, kad ćete biti sretni i ovo i ono, ne. Nego mu je rekao da propovijeda za 40 dana Ninive će biti razumljena. I on je to propovijedao. Ali što su učinili Ninivljani? Oni su poslušali. Oni su se obratili, dakle reagirali su obraćanjem, promjenom, postom, molitvom. Pokorom. Promijenili su ponašanje, ostavili su grijeh, ostavili su svoje stare navike. I onda se kaže knjiga o Joni, Bog kao predomislio. Onda je Gospodin rekao, neću uništiti Ninivu. Vidio je da su oni spremni se mijenjati, da su spremni poslušati, da su spremni na obraćanje. I nije to učinio, onda imao problema sa Jonom. Jer Jona je očekivao da će Ninive biti sravnjena, a sad je on ispao lažac da on nije istinu govorio. I bio je ljut Jona i na Boga. I kad mu Bog kaže, jesi ljut, kaže, jesam, pravo sam ljut. Ali je Gospodin ga poučio preko jednog običnog malog bršlja, koji je za jedan dan nikao, i za jedan dan se oslušio. I poučio ga je o milosrđu. O toj najljepšoj kvaliteti Božjoj milosrđe. Kako je Bog dobar. Kaže, zar tebi nije žao ovih ljudi? Tebi žao bršljena, nije ti žao ovih ljudi. A meni je žao tih ljudi. I zato ga je poučio onda o tome. To je jedan dobar primjer, recimo,
proročkoj riječi koja se nije ispunila. To u Bibliji. Mi očekujemo uvijek 100% da kad netko kaže neku riječ proročku, da će ona sigurno 100% ispuniti. Da, redovito se Božja riječ ispunja, ali ima nekad izuzetaka. A jedan od izuzetaka je kada Bog naiđe na našu promjenu, na naše raspoloženje srca da se mijenja. Onda će i on promijeniti svoju odluku. I neće se dogoditi kao što se nije dogodilo ni u Ninivi. I danas nam su čitanja prekrasna da nas pozivaju prvo da se zamislimo, da se osvijestimo, da vidimo gdje se to moramo obratiti, da ne propustimo taj trenutak poziva na obraćanje, da ne propustimo taj trenutak, nego da ga zaista čujemo i da krenemo. Jer svatko mogu, kako se uđe u svoje srce, može vidjeti gdje je svatko. Ono što najčešće ispovijedaš, ono što redovito ispovijedaš i tak dalje. I što bi trebalo prvo, ono što najviše smeta drugima, to prvo miči. Stavi pred Gospodina i kaže: Gospodine, ja se odričem. Što se mene tiče, ja se odričem toga grijeha, ja se odričem te navike. To je onaj jedan korak koji mi moramo napraviti. To ne može, dragi Bog, mjesto nas napraviti. Niti nitko drugi. To mi moramo napraviti. Ja se odričem toga. Ne želim to više. A onda slijedi molitva. Daj mi milost da ja to mogu zaista izbaciti, skrenuti svoj život. A ti mi pomozi. Ja znam da u sebi nemam snage za to. Jer sama odluka i odricanje nije dovoljno. Ona je povezana s pokajanjem, ona je dovoljna za ispovijed, ali nije dovoljna da bi se stvari promijenile. Tad trebamo moliti milost Božju da on dođe i da on svojom snagom nas mijenja. Ali mu dopusti da te mijenja. Reci: Bože, evo, ja sve prihvaćam u vjeru. Sve prihvaćam što ti želiš, ali promijeni ovo i ne dopusti da mi se to više u životu ponavlja. I neće biti od prve, ali nemoj se razočarati. Ti idi ponovno, pa ide opet ponovno ako treba 10 puta i više. Pa ćeš vidjeti da funkcionira. Vidjet ćeš da ćeš uspjeti. I onda kad smo prijatelji Boži, kad zaista smo se odrekli svega što nije Bogu milo, onda smo njegovi prijatelji i onda možemo sve izmoliti što od njega tražimo. Nema nikakve prepreke. Onda nas se molitva ne vraća u krilu. Ima jedna rečenica u Bibliji: molio sam i molitva mi se u krilo vraća. Ja sam dugo razmišljala kako se to molitva vraća u krilo. Dok nisam par put vidjela, molim za neke ljude, ko ziti imaš osjećaj, ko ziti, ko da baciš lopticu u zid pa ti se vrati natrag. Pitao se: Bože, pa šta je, koja prepreka da ne mogu ti ljudi primiti molitvu? I onda vidim, tu su okultne prakse, tu su teški grijesi neispovjeđeni, tu je nevjera, tu je sumnja, tu je svašta bude. Jedan put smo molili tako za jednu ženu, ona je došla, to vam je tipičan primjer, osoba koje žele na automat, znate, riješiti neke probleme. Pa onda jedan put dođu u zajednicu i nikad više. Dođu i kažu: dajte se pomolite za mene da riješim to. Tako je jedna došla i bila je jako oštra, bila je jako napadna, toliko je ljudima govorila u zajednici da to njoj jako važno, da je to jako hitno, da je to treba. E onda su oni molili mene, eto, i molili tim da molim za nju. I molili smo i baš se ovo dogodilo. Kao da se vraća molitva. I ja sam onda otkrila koji su njeni problemi koje nije riješila. Nije bila godinama na ispovjedima, teški grijeha, nije u kultnim praksama. Molitva ne ide.
nema ni vjeru, ni ništa. I onda sam ja njih malo poučila kratko i rekla se, gospođo, ajde vidite to, napravite, pa onda se vratite, dođite, pa ćemo onda drugi put moliti za vas. A molitve tim sam ostavila i rekla sam im, ovo ste sad napravili, više ne. Mogli biste moliti cijelu noć, ne biste više smolili. Jer ona ne prima. Ona ne prima, ona se zatvorila. Zato je vrlo važno, vi ovdje dođete svi na molitvu i dobro je to. Dođete i molit ćemo. Jer kad dvoje moli na istu nakranu, Isus je obećao velike stvari. Ali pripremi svoje srce za molitvu. Odreci se prije u svom srcu grijeha, pokaj se. Makni te prepreke. Odreci se nevjere, sumnje. I onda dođe otvorio srca, reći se neko bez tebe, ajde pomozi. Evo i ovaj sestra, ovaj braće, moli za mene, pa ćemo skupa moliti na tu nakranu. Bilo za sebe i za druge. I Bog će sigurno dati nešto. Nešto će se pokrenuti. Ali što god se pokrene, ako se molio, bit će u pravom smjeru. Još samo bi završila s ovim. Malo imamo problema kad molimo za obraćanje drugih. Kad molimo za obraćanje drugih, tu baš stvari ne idu nekada uopće brzo. Treba godine, godine. Pa se mi pitamo, po čemu je problem? Je li ja dobro ne molim? Ili šta je, ili Bog ne da, ili to nije dobro za nas, ili šta je znam? Ne, često puta je i najčešće problem ta osoba za čije obraćanje molimo. To je najčešće problem. Mi možda dobro molimo i vjerujemo i sve, ali ta osoba je slobodna. A Bog ništa ne sili na silu. Osoba je slobodna i dok ona ne, ili on ne prihvati i ne zaželi da se mijenja, neće se moći ništa dogoditi. Bog poštuje našu slobodu. Do te mjere da nam neće ni dobro dati ako mi to odbijamo i nećemo primiti. Ni poklone nam neće dati ako odbijamo i nećemo primiti. Zato je potrebno strpljenje. Nastavi moliti. Strpljivo čekaj. Bog će nešto učiniti da osoba se opamijeti. I da je ona ili on zaželi obraćanje. Ajmo sada moliti. Željela bih da molimo prvo za svoje obraćanje, onda za obraćanje naših bližnjih. Prvo vidi šta bi ja htjela sad moliti. Što da Bog promijeni kod mene? Što mislim da je ono što najviše strši i smeta drugima kod mene? Ostani u malo tišini i saberi se i moli gospodina nek ti to pokaže. Što je to što najviše strši? Gdje najviše smetam drugima kraj sebe? Dobro, sada dođe Isus s tim, sa tom svojom željom. Dođe Isusu, On je ovdje. On je ovdje baš za tebe. Isuse, hvala ti. Hvala ti što si tu i što ti želiš da ja postignem ono savršenstvo za koje si me namijenio, onu svetost koju si namijenio za mene. Znam da ne mogu bez tebe, ali se radujem što si ti tu. Što mogu računati na tebe. Isuse, ja sam se odlučila. Želim obnoviti savjest tobom.
sasvim svjesno i slobodno, ne želi, Gospodine, više računati da ću nešto dobiti ili postići, bilo kojim i teškim ili lakim grijehom. Ja se odričem svakoga i najmanje grijeha. Ovog trenutka ja se odričem. Ne želim. Ne želim ništa graditi sa Satanom. Ne želim. Ne želim. I odričem se nepravde, odričem se holosti, odričem se sebičnosti. Odričem se svega što nije krepost, svega. Svega što nisi ti. Odričem se svijeta, odričem se i njegovih ponuda svijeta gdje me privlači da je lijepo i ovo i ono i tako samo gubim vrijeme. Oprosti Isuse. Žao mi je što sam puno vremena izgubila. Jer nisam utrošila na korisne stvari, na te, da budem s tobom i da pomognem i da radim prave i dobre stvari. Oprosti. Molim te, Isuse, daj mi miru svoga duha i snagu da mogu onda živjeti novim životom. Iskorijeni tu manu, tu ovisnost, tu taj grijeh. Osobito ako se radi o teškim grijesima, molim te, Isuse, žarko, za svaku osobu ovdje koja se ne može promijeniti sama, koja ne može ostaviti alkohol, drogu, koja ne može ostaviti kocku, koja ne može ostaviti loše navike u pornografiji, bludnosti. Molim te za svaku osobu koja se ne može odreći nevjere, sumnje. Molim te snagu, Isuse, snagu Tvoga duha, da možemo ostaviti sve to. Pomozi nam se odreknemo nepravde, lijenosti, ogovaranja, klevetanja. Sve ono što se tebi ne sviđa. Površnosti u molitvi, u čitanju i slušanju Tvoje riječi. Pomozi nam da se možemo odreći toga. Isuse, molim te, snagom svoga duha i svoje presvete krvi, daj nam ti milost, Gospodine, operi nas. Daj nam milost da se to nikad ne ponavlja više u našem životu. Neka svaki duh koji stoji iza tih navika odstupi od svakoga od nas. I neka se nikad više ne vraća. Neka dođe Tvoj duh sveti, duh mira, radosti, ljubavi. Poniznosti, nježnosti. I sve kreposti usadi u naše srce koje će istisnuti tu tamu zla i grijeha u našim životima. Hvala ti, Isuse, što ti to činiš kad te zamolimo. Hvala ti. Molim te, Isuse, sada i za one ljude za koje želimo moliti milost obraćanja. Osobito za svoje najbliže. Ti znaš, Gospodine, kako je nama teško kad vidimo da naši najbliži koje toliko ljubimo idu krivim stazama, da idu u propast. Ne možemo to trpiti, gledati, biti hladni i ravnodušni. Isuse, a ti ih ljubiš više od nas. Molim te, Isuse, zauzmi se za ljude za koje te sada molimo. Za svaku osobu, svakog člana naše obitelji. Osobito za one koji su daleko od tebe, koji su odlutali od tebe. Molimo te, daj milost da se vrate, ti znaš kako. Gospodine, ti poznaješ, ti znaš na koji način će oni prihvatiti Tvoju ruku i Tvoj poziv. Učini to, Gospodine, molimo te. Predajmo ti te ljude i ne želimo ih osuđivati.
nego osuđujemo grijeh koji je u njima. Žao nam je tih ljudi, žao nam je što ne vide, što idu krivo. I želimo, Gospodine, da otvoriš oči, da im pomogneš, da se vrate. I ne molimo te, Isuse, da budu onakvi kakve mi želimo. Neka budu tebi dobri i nama će biti dobri. Neka budu onakvi kakve ti želiš imati. Onakve kakve se ti zamislio. Predajmo ti, Gospodine, svakog prijatelja, svakog zaposlenika na poslu gdje vidimo da ide u krivo, da je luta od tebe. Predajmo ti članove svojih obitelji, rodbine, susjeda. I molimo te žarko, Gospodine, dotakni svojom milošću njihovo srce. Daj da i oni čuju tvoj poziv. Oprošteno ti je, ide u mir. Hvala ti, Isuse, što si nam povjerio ulogu da se zauzimamo i za druge. Hvala ti što to smijemo činiti. Želimo imati vjeru, oni će tvorice koje su donijeli uzem toga. Ako i ovi nemaju vjere, mi vjerujemo za njih, Gospodine, da ćeš ti nešto učiniti, jer te poznajemo, jer si dobar, Isuse, i nas ljubiš. Hvala ti, Isuse. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bjaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala što ste me saslušali.